Evo, radi se o jednom vrlo zahvalnom i jednom vrlo važnom projektu, ne samo za Opću bolnicu Varaždin, nego i za kompletnu Varaždinsku županiju, odnosno za sve građane Varaždinske županije i ostalih susjednih županija koji koriste zdravstvene usluge u Općoj bolnici Varaždin. Projekt je vrijedan skoro pa 50 milijuna kuna. Ono što je bitno istaknuti da što se tiče financiranja iz Europskog fonda za regionalni razvoj, financira se 100% prihvatljivih troškova, tako da bilo bi stvarno neodgovorno propustiti ovakvu priliku. Što se tiče same Opće bolnice Varaždin, ovdje pričamo o tome da će se sami troškovi za Opću bolnicu Varaždin smanjiti, odnosno da će se isplativost samog bolničkog sustava osigurati na način da se 5 dnevnih bolnica smjesti, odnosno koncentrira na jednu lokaciju. Našeg, recimo, gledišta sa gledišta liječnika praktičara je taj projekt iznimno vrijedan, jer će nam dati priliku da u jednom novom i kvalitetnom prostoru, znači jednom vrhunski opremljenom prostoru, na jedan dobar način dio operacija koje radimo, radimo kvalitetno, radimo brzo, znači izbjeći ćemo nepotrebne hospitalizacije, izbjeći ćemo jednu veliku sistematizaciju tih nekih stvari, znači uvođenja pacijenata u sustav koje biti nije potrebno uvesti u sustav, nek ćemo ih moći, ja se nadam, manje resursa i manje potrošenog vremena i administriranja rješavati u toj dnevnoj bolnici na efikasan i brzi način.